današnje emisije. Imamo vrlo interesantne goste, pa ću vam reći da koncertom Lepo naše Međimurje u Varaždinskim Toplicama ženska vokalna skupina Sveti Marko iz Selnice uvrštava se umjetničke sadržaje u sklopu projekta KUT, Kultura u Toplicama. O tome ćemo sad pričati s mojim gošćama i gostom, pa mi je izuzetno zadovoljstvo pozdraviti Ivanu Tkalčec, voditeljicu ženske vokalne skupine Sveti Marko. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Tu je Petra Musta, članica ŽVS Sveti Marko, je li tako? Dobar dan. Tak je rekla Petra, pa se mi tak predstavila. ŽVS, ženska vokalna skupina, i gospodin Slaven Pavičić, dopredsjednik muškog vokalnog ansambla Špansko iz Zagreba. Dobar dan vama. Dobar dan, lijepi put. Pa počet ćemo s vama, Ivana. Najprije nam recite nešto o ženskoj vokalnoj skupini Sveti Marko. Evo, moram vas prvo ispraviti. Samo dajte. Ivana Tkalec. Tkalec. Ja često ne znam pročitati ono kada napišem, tako da to nije ništa novoga. A sad nam recite neka vokalna skupina Ivana Tkalec. Pa evo, ženska vokalna skupina Sveti Marko djeluje već 17. godinu. Mi smo tada kao mlade članice, djevojčice dječjeg crkvenog zbora Sveti Marko, već smo narasle, pa smo željele nešto drugačije, nešto ne samo duhovno. Tako smo osnovale žensku vokalnu skupinu Sveti Marko. Ja sam jedna ta od osnivačica i tih svih 17 godina sam voditeljica. Još su 3 cure koje su od samog početka članice, a ovako se mijenjamo kroz godine, jer ipak smo mi majke, žene, životni putevi nas odvode na druge strane. Imamo jednu curu sad, mamu, koja se je vratila, imamo i na porodiljnom cure, tako da. Jako lijepo. Recite mi koliko vas ima sada u ženskoj vokalnoj skupini? Sada nas je trenutno 11, ali prošlo nas je već kroz vokalnu skupinu oko 20-ak, čak 30-ak. Pa sad kad pogledate onatrag ovih 17 godina, i da li vam je možda nešto posebno ostalo u sjećanju, nešto posebno lijepo? I znam da su sve te godine bile lijepe, da ste se lijepo družili, nastupali, valjda gostovali i proputovali. Ako su vam sve izvedbe ovakve kao što je bila ova koju smo sad vidjeli, onda je to i vrlo emotivno. Pa da, jako volimo, njegujemo tu međimursku popevku i obrade tih međimurske popevke. Da, ovo je finalni proizvod, ali do toga treba doći. Znači, svakodnevnim vježbanjem, tjedno jednom vježbamo. Po potrebi, sad kada su neki projekti, koncerti, tu treba i jače zapeti, tako da do uspjeha je trnovit put, tako da. Ali sve u svemu velika ljubav, da, naravno, i bez ljubavi, talenta i rada to sve ne bi mogli izvesti tako, da. Petra, što za vas znači biti članicom ženske vokalne skupine Sveti Marko? Za mene znači puno, jer me zapravo pjevanje ispunjava, ali dio te ženske vokalne skupine Sveti Marko je zapravo kvalitetno provođenje vremena barem jedanput tjedno sa curama, jer nije to samo pjesma i pjevanje, to je zapravo i nakon napornog dana, kao što Ivana rekla, ima tu baka, ima majki, ima studenata i poslovnih žena koje onda dođu i jednostavno sa pjesmom ispuste sve te dnevne probleme, bi čovjek rekao, ispjevaju iz duše. Eto, to za mene isto tako znači. Jako lijepo. Kako trenutno stanje, kako nađete vremena za sve to skupa s obzirom na sve obaveze
s obzirom na različite profile žena koje su u samoj ženskoj vokalnoj skupini? Nekak se uskladite. Pa zapravo se veli uvijek ono što se želi, što se voli, zato se uvijek nađe vremena. Dakle, teško je naći vremena, pa ja ne bih rekla da mi nalazimo vremena, nego to je jedan dio nas, jedan dio naše čak obaveze. Dakako da, evo, može me sigurno Ivana ispraviti kad bi rekla nismo uvijek točne, ponekad pokasnimo nekih 50 minuta. Međutim, nije to naći vremena, nego to je dio našeg izdvojenog vremena koji je nama zapravo kvalitetno vrijeme. Jako lijepo zvuči. Slavine, vi ste dopredsjednik muškog vokalnog ansambla Špansko iz Zagreba, ali isto smislili jedan lijepi projekt koji se zove Kultura u Toplicama. Tako je. Dakle, naš umjetnički voditelj, magistar Damir Šumečki, je bio korisnik usluga u Varaždinskim Toplicama, gdje je bio izuzetno zadovoljan sa cijelim kompleksom, sa pristupom i na kraju to mu se skupa i pomoglo u njegovoj rehabilitaciji. Ali ono što je primijetio u poslijepodnevnim satima nekako je ostao vakuum, nije bilo nekakvih dodatnih sadržaja gdje bi korisnici mogli, da tako kažem, ispuniti vrijeme. I onda je došao na ideju da bi se upravo ta lokacija i to okruženje moglo iskoristiti za nekakva kulturna događanja. I osmislio je projekt KUT, Kultura u Toplicama. Krenuli smo sa Varaždinskima zato što su, eto, tu nam je najbliže i što je on bio. Međutim, ako se ovaj pilot projekt pokaže dobar, sigurno onda se otvara perspektiva i za daljnju suradnju sa drugim takvim sličnim ustanovama. Kultura u Toplicama obuhvaća prezentaciju kulturno-umjetničkih društava, evo pa i tu imamo članice iz Selnica, žensko vokalne skupine Sveti Marko. Mi smo imali prvi koncert, najavni, sad imamo koncert 3.4. u srijedu i nastavljamo dalje sa kulturnim umjetničkim društvom Toplice iz Varaždinskih Toplica. I onda imamo nakon toga kao četvrto događanje PEN društvo iz Zagreba, tu će biti malo više poezije, literarnih stvari i završavamo sa skroz nečim drugačijima, to je nastup jazz ansambla udruge Atom koju vode Lela i Đo Kaplovic. Mislim da svako može pronaći nešto, odaziv je bio izvanredan, jako su nas lijepo primili i u hotelu i u samim Varaždinskim Toplicama i osjetili smo jednu pozitivnu energiju, dobru atmosferu, pohvale su sa svih strana i mislim da smo na dobrom putu. Jako lijepo, jako interesantno. Reći ćemo da je koncert u Varaždinskim Toplicama predviđen za 3. travnja, tako? U koliko sati? U 19 sati počinje. Odlično. Ali recimo isto tako da ženski vokalni ansambl Sveti Marko Kuda Selnica nastupa i na raznim festivalima i na natjecanjima, pa ste razne nagrade osvajali, evo 2010. broncu na 2. samoborskom zborskom protuletju, osvajate zlato na Adria kantatu u Šibeniku 2014. pa prvu nagradu na festivalu Spavaj mali Božić u Sesvetama, 2015. godine srebro na festivalu u Šibeniku. Što još možemo izdvojiti? Puno nagrada, bilo je to jedno, moglo bi se reći, zlatno vrijeme, pa smo sad onda malo sa natjecanjima stagnirali. Sad se ove godine opet spremamo na natjecanje u Čakovec na Croatia kantat. Evo, još ove godine imamo, znači, za taj koncert u Toplicama. Prije tog koncerta nastupamo u Selnici, na Vuzem Selnici u ponedjeljak. Super. I u 6. mjesecu se spremamo u Salzburg na gostovanje i tako. Puno je tu bilo i humanitarnih koncerata i svakakvih događanja i mi rado se odazivamo gdje nas se pozove. Dobro, onda ću vas ja pozvati na još jedan nastup nakon ovog našeg dijela javno čim završimo s razgovorom. Meni je baš drago da smo upravo s vama začinili i da završavamo današnju emisiju. Mi ćemo za kraj čuti još jednu vašu kompoziciju. Meni prosto da vam poželim puno sreće u danjem radu, pozdraviti sve ostale vaše članice koje nam nisu sad došle, isto tako
pozdraviti i članove muškog vokalnog ansambla Špansko iz Zagreba, čiji predstavnik je s nama, gospodin Slaven. Želim vam puno sreće svima i puno nastupa, puno lijepog druženja, jer kao što je netko rekao, glazba je zvonka radost.